Namjerno predsjedniku davalo malo informacije. Ovu tezu da nešto je kasno saznao. Dakle, sastanak je u Ministarstvu obrane na razini glavnog stožera Ministarstva obrane bio tipa u 10 sati, mislim ste već imali oko 11 sati prve izjave. Tako da, pustimo to. Dobro, mi govorimo o tome da mi već mjesec i dva dana u javnosti imamo tu informaciju. Točno imate informaciju. A nije se nitko obratio predsjedniku i traže su vlasti. Točno imate informaciju, dakle, da će se sudjelovati u misiji, da misija sastoji iz tri modula, temeljem odluke Europskog vijeća, da se sastoji upravo iz ljudi koji će biti prisutni u zapovjedništvima, da će biti formirani mogući timovi koji će mogu pružati obuku u zemlji, izvan zemlje, a na Hrvatskoj vojsci je bilo da u okviru svojih redovnih aktivnosti, redovnih obučnih aktivnosti vide na koji način mogu sudjelovati u misiji, s kojim brojem ljudi, na taj način se i formira odluka. Tako da, opet, to je samo još jedan dokaz da su pojedini saborski zastupnici, sam predsjednik, očitavali su protiv nečega, samo da su protiv, nisu ni znali o kojim je obučnim aktivnostima riječ. I samog obrazloženja odluke vidjet ćete da je riječ o obučnim aktivnostima koji prije svega imaju humanitarni karakter, karakter koji doprinosi miru. I na taj način ne vidim niti jedan razlog, suvisao razlog zašto bi netko saborskih zastupnika bio protiv, jedino ako problem nekakve dublje prirode, ali to opet mora se jasno pokazati ko je na koji način glasao, pa neko objasni zašto. A dobro, je li to cijeli cilj ove priče da netko bude protiv i da ga se onda prozove da je rusofil? Dakle, budući da se nije išlo u razgovore s predsjednikom, ja da je sam, to sve nekako ja ću biti najsretniji da je bilo kao što je bilo u dosadašnjim svim mojim odlukama, da je predsjednik dao suglasnost, da se izglasalo u Saboru većinom i da smo mi bez ikakvih medijskih natpisa odradili ono što Hrvatska vojska jako dobro radi u svim ostalim misijama i operacijama i pokazuje se upravo da je jedan stabilizirajući faktor. Evo, samo još jedno. Naravno, ispričavam se zašto odluka nije objavljena, vjerojatno reč o nekom tehničkom problemu. Što se tiče same odluke, ona ima svoje utemeljenje, prije svega u Ustavu, u članku 7, stavcima 3 i 5, isto tako Zakon o obrani, članak 46, stavak 2, članak 54, stavak 1, i temeljem toga su sve dosadašnje odluke išle svih ovih godina, pa čak iz perioda kada je Zoran Milanović bio premijer i podnosilo s istom procedurom, pa je potpisivao je odluke u 2020. i 2021. godini po istom modelu. Ne vidim zašto je baš sada ona nešto postala sporna, iako njoj nema biti šta sporno. Sami ste rekli u oblici savezništva, znači temeljem zakona, odnosno zakona o prihvaćanju sporazuma iz 2001. godine, jasno se govori da je riječ o saveznicama, znači članicama Sjevernoatlantskog saveza, ali isto tako saveznicama sporazuma o miru, gdje je Ukrajina još od 1994. godine. Tako da tu apsolutno nema prostora stavljati uopće upitnik na utemeljenjem ove odluke. Isto tako člankom 7, stavcima 6 i 7 definirane da se za takve odluke, kad je prije svega riječ o misiji, vojnoj misiji, misiji koje samo ime govori, evo military assistance mission u Ukrajini, znači jasno se govori riječ o vojnoj misiji i na taj način da se odluke donose u Saboru u svakom sukladno navedenom članku Ustava 7, ako za to se pribavi potrebne suglasnosti da se ide na većinu Saboru, ako ne, temeljem stavka 7, dakle ide se na dvotrećinsku većinu. Posljednjih godinu i pol dana, kada sam svako malo optužen za nekakvu kazneno djelo i to se radi na jedan vrlo, vrlo grub način i pritisak na državno odvjetništvo, tako da očito imaju nekakav alat kojima stalno pokušavaju plašiti nešto u javnosti. Ali ako već u godinu i pol dana nekoga kažete da ima kazneno djelo, a ništa se ne događa, onda očito da, mislim, da gube alat kredibilitet po pitanju takvih alata. A kad ćemo doznati ko će na čelno mjesto svoje? Dakle, sukladno zakonu o službama daću prijedlog, znači, predsjednika Republike i isto tako predsjedniku Vlade, na koji način se potpisuje zajednički ta odluka kao su potpisatelji. Definitivno da se o tom imenu neće raspravljati u javnosti, pogotovo ne na način kako je i dosadašnji ravnatelj smijenjen putem medija. Dakle, mislim da se stvar mogla puno drugačije komunicirati i isto tako ostaviti dovoljno prostora da službe obave sve posao kako je.